Ono što je jazovka za sjever Hrvatske, to je Husina jama za jug Hrvatske i Cetinsku krajinu i Livenjski kraj. Jama koja krije na stotine nevinih žrtava komunističkog terora. Prema dosadašnjim saznanjima, u nju su partizani od listopada 1944. do završetka Drugog svjetskog rata bacili između 1500 i 2000 osoba s područja Cetinskog i Livenjskog kraja. I ove godine u spomenu žrtve pred nekoliko stotina ljudi služena je sveta misa. Nalazimo se u srcu Kamešnice, nad Husnom jamom u kojoj su nevino stradali Drugog svjetskog rata i poraća bačeni kao stoka. I dugi niz desetljeća se šutilo, evo sad kad je došla Hrvatska država, možemo slobodno ovdje slaviti svetu misu, spominja se tih žrtava. Zahvaljujući njihovim žrtvama, mi danas imamo ono što nam je najpotrebnije, to je naša sloboda. Vjerujem da su sve te nevine žrtve koje su razasute po nesretnim jamama plodonosno stablo koje je donijelo i nama i Bosni i Hercegovini slobodu. Ovo mjesto stradanja nevinih žrtava koji su bačeni u Husinu jamu je na području Župe Čuklić. Dakle, ovdje su bili prisutni i vjernici Livanjskog polja, Čuklića, Prologa i vidim da ima dosta ljudi iz grada. Dakle, mi smo suorganizatori. Jedne godine organiziraju Sinjani proslavu na Husinoj jami, druge godine organiziramo mi iz Čuklića. Tako da mislim da je ovo mjesto dalo mu se važnosti, ne samo ovaj dan, nego kroz cijelu godinu prolazeći, šetajući ovim vagnjom. Često puta sam vidio da ljudi svrate i upale svijeću, dakle i mimo ovoga dana danas. Za ovaj zločin nitko nikada nije odgovarao, a godinama nakon Drugog svjetskog rata pa sve do Domovinskog rata počinitelji i njihovi poslušnici na sve su načine pokušali skriti zločin, pa su tako godinama jamu zatrpavali smećem. Za ovu jamu nitko nije znao dokle nije se iz Sinja gonio otpad, pa su neki ljudi pratili i tako smo mi doznali. Onda je neko zamolio neki od speleologa da ode to izmjeri, da neki oko 180 metara je bila dubina te jame i kada je se zadnji put išlo u jamu krajem 80. godina, ta jama zatrpana oko 130 metara. I ono što je fra Božo rekao, smećem, uglavnom građevinski materijal, šut, obnove ovoga onoga, oni su to zataškali, tako da, eto. Ali budući da postoje svjedoci same jame, svjedoci samih odvoženja ljudi, jer ja ne znam tko iz Cetinskog kraja nema ovdje nekoga svoga. Puno ljudi kojima ne znamo za grob, ni znamo gdje su završili. Komemoracija je završena molitvom uz samu jamu, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća. Pored križa ispred Husine jame vijence su položili predstavnici udruga građana, mjesnih zajednica iz Livna i Sinja, kao i gradonačelnici ova dva grada, te drugi građani koji su nazočili ovoj komemoraciji.